kad smo već kod Ukrajine, tamo je 93. dan rata. Uprkos brojnim napadima u Donbasu, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je optimističan i poručuje kako će Donbas biti ukrajinski. U isto vrijeme Mikolajev i Odesa su također na meti ruskih raketnih napada. Još jedan dan ruske agresije na Ukrajinu pun je već poznatih scenarija. Na meti ruskih napada su cijela regija Donbasa, Mikolajev i Odesa. Ministarstvo unutrašnjih poslova Ukrajine objavilo je da su ruske snage ušle u Sjeverodonjeck, ključan grad u Lugansku koji je ujedno i najveći grad u regiji Donbas. Osim njega, Rusi su ušli i u grad Liman, koji se nalazi u istoimenoj regiji. Zajedničkim djelovanjem jedinica policije Donjecke narodne republike i ruskih oružanih snaga, grad Krasni Liman je u potpunosti oslobođen od ukrajinskih nacionalista. S druge strane, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je i dalje optimističan kada je riječ o vraćanju Donbasa pod kontrolu ukrajinskih snaga. Kao što se i očekivalo, situacija u Donbasu je veoma, veoma teška. Okupatori pokušavaju da u najmanje 100 dana rata ostvare ciljeve za koje su se nadali prvih dana nakon 24. februara. Stoga su u Donbasu koncentrisali maksimalnu artiljeriju, maksimalnu rezervu. Ima raketnih udara, aviona, svega. Ali čak i ako Rusija svuda donese razaranje i patnju, mi ćemo i dalje ostati pri tom da obnovimo svaki grad i svaku zajednicu. Lider Ruske južne pokrajine Čečenije, Ramzan Kadirov, koju podržava Kremlj, objavio je snimak u kojem upozorava da bi Poljska mogla biti sljedeća nakon Ukrajine. Razlog tome je između ostalog slanje pomoći Ukrajini. Kadirov je pozvao i ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog da konačno dođe sebi i prihvati uslove koje nudi ruski predsjednik Vladimir Putin. Ukrajina je gotova stvar. Nakon Ukrajine, ako bude naređeno, Poljska će biti sljedeća. Čečenija će pokazati Poljskoj od čega je napravljena za 6 sekundi. Ukrajina je počela dobijati protubrodske rakete Harpuno Danske i samohodne haubice od SAD-a, objavio je ukrajinski ministar Oleksij Reznikov. Kazao je još i da će se Harpun rakete koristiti uz postojeće ukrajinske Neptune u odbrani obale, uključujući južnu luku Odesu.